Turistički klaster Slavonska košarica iza sebe ima najuspješniju godinu. Istaknuto je to na četvrtoj skupštini klastera. Tijekom prošle godine tako je prvi puta Gradskoj razvojnoj agenciji i agenciji Subotice prošao europski projekt vrijedan 365 tisuća eura. Također članovi su svoje proizvode izlagali na brojnim sajmovima po cijeloj Hrvatskoj, Njemačkoj i Mađarskoj. Prošle godine smo bili na sajmovima u Berlinu, u Budimpešti, Zagrebu, uglavnom znači članovi su bili na jedno desetak sajmova u Hrvatskoj okolici. Većina sajmova su bili dobro posjećeni, članovi su zadovoljni i na većine sajmova žele ići i ove godine. Ono što je mene posebno fasciniralo to da smo u roku od 2-3 mjeseca uspjeli pokriti cijelu Slavoniju i Baranju, što bi biti bio cilj. Znači da pomognemo tim ljudima kojima je teško plasirati svoje proizvode, prodati, da im na ovaj način umrežavanjem pomognemo i da se to lakše riješi. Ovaj najveći turistički klaster u kontinentalnoj Hrvatskoj trenutno okuplja 134 člana iz svih 5 slavonskih županija. Njegov značaj prepoznaje i podupire Hrvatska turistička zajednica, koja i dalje nastavlja s poticanjem projekata. Naznačim ovoj svečanosti i skupštini klastera, koja je vrlo, vrlo pozitivno za ovaj cijeli dio i jako mi je drago da se ovdje bili svi i zapravo napravili ovaj cijeli dio i spojili u jedan klaster. Ja sam ovdje došla prezentirati ukratko potpore Hrvatske turističke zajednice i što zapravo Hrvatska turistička zajednica i u ovoj godini, kako ćemo poticati daljnje projekte što se tiče projekata potpora turističkih zajednica, turističkih inicijativa, DMK i događanja. Mislim da je ovo jedna od rijetkih županija za koje se može reći da se ovako spojila u jedan klaster i da zajednički radi na pokušajima promocije općenito ovog cijelog kraja. Inače, skupština klastera održala se u Centru za inkluzivnu podršku s razlogom jer je centar od kraja prošle godine postao članom klastera. Prije 3 godine pokrenuo je vrlo uspješan projekt Pakirnica dobrih želja. Mi smo u sklopu naše malog socijalnog poduzetništva osnovali svoju pakirnicu dobrih želja. Proizvod koji smo plasirali u klaster je šećer u kocki, znači polukilski šećer u kocki. Evo, ide za početak, nismo baš puno prodali, ali ok, to je stvar koja ide, bit će i dalje proizvoda i jako smo zadovoljni. A zadovoljni u klasteru mogu biti i skorim otvorenjem interaktivnog web portala. Koji će se napraviti negdje do sredine godine, gdje će se nalaziti, znači, kompletno u sklopu projekta ovog prekogranične suradnje, u sklopu kojeg će se nalaziti svi turistički resursi, znači u Slavoniji, znači svih ovih 5 slavonskih županija i dio subotičke regije, gdje će znači biti i ponuda i potražnja, znači što se tiče hotela, smještaja, ugostiteljskih objekata i svako ko želi doći, znači u Slavoniju ili u Suboticu, to jest Vojvodinu, moći na tom portalu naći apsolutno sve što ga zanima, što se tiče ponude, smještaja, jela, pića, turističkih objekata, kulturne baštine, znači sve će biti na jednom mjestu. Uz web portal klaster je za 2018. najavio brojne aktivnosti s kojima će, nadaju se, ostvariti još uspješnije suradnje i bolje rezultate.